When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and in the dark I fall, I hope that I won't fly. And I sing along, I sing along, and I sing along. Zaflešalo ovo. Gle, znaš što ja kažem, a vjerujem da će to svi za mnom ponoviti. Ej, tri puta za vrijeme jedne pjesme sam se, ne naježio, preježio sam se, čovječe. Pazi, uopće ne brinem, ali 1000000%. Ivane. Evo, čujem. Ja ću se samo nadovezati. Toni mi je zapravo uzeo riječ iz usta. Što, ja ću ti vratiti. Što se tiče pjesme, slažem se, pjesma je išla u prilog Mirti, ali moj tim je baš tako da se volimo baciti na glavu i dati možda nekim ljudima nešto što ne očekuju. Kako izvođačima, tako i publici koja ovo gleda pred televizorima. Djevojke, bile ste stvarno divne i teško je odlučiti. Vas dvije ste se iskompale i moram priznati da ono, ta energija između njih dvije se osjeti. Tajana je kao starija sestra Mirti. Mirta je jako puno naučila od Tajne, ali i Tajana je naučila od Mirte, tako da ova odluka će uistinu biti teška. Znači li to da si spreman? Ja sam rođen spreman. Da, samo, ja da ne, kažem, samo ne za ovo. A ja da kažem da je vrijeme odluke. Mislim, jasno. Odlučili smo se za Tajanu. S Tajanom idemo dalje. Tajana, dame i gospodo, ostaje u dečakovom timu. Mirka je bila sjajna. No. Sad ću žicat ovog džakara i uzmem svoj tim. Sad ću žicat njega. Mirta i dalje ovdje ponosno stoji. Nemoj skrivat suze. Suze su, da pače, ja plaćam dva put jedno, tako da to je poželjno. Bila si sjajna i imamo tu sreću da u ovoj sezoni imamo taj predivan stil. Vrijeme je za preuzimanje. 1, 2, 3, nisi mi dala povjerenje 4, da budem tvoj mentor, 5. Ali ja u tebe vjerujem. Pozdrav svima! Hvala vam što pratite Tim Dečak. Nemojte se zaboraviti pretplatiti na Voice Croatia jer tamo možete pronaći sve najnovije nastupe. Aj, čao! A sad brzo na mobilnu aplikaciju, tamo je svega više!